ovogodišnji šesti Epidaurus festival, koji tradicionalno svojim programom zadovoljava različite umjetničke ukuse, donio je šećer na kraju, završnom večeri, Duh Brazila u Cavtatu. Četiri puta sam pohodila Brazil, nastupala bila kao posebna panistica i opet idem u 10. mjesecu, njezina peskola što se me oduševljala, da njihova otkačenost opušta, da srikam u njima, sve skupa jednostavno fascinantno. Tako je bilo i na jedinstvenoj pozornici Cavtatske vile Banac. Zvuk salse, sambe i bosanove u izvedbi italijanskog Maurizio di Fulvio Tria i brazilskog vokala Rosalie de Souza upotpunio italijanski plesni par. Brazilskoj pjevačici ovo je bio treći nastup pred dubrovačkom publikom. Vrlo sam znatiželjna jer brazilska glazba u Hrvatskoj, mislim da je to potpuno novi val za publiku, ali općenito brazilska glazba lako ulazi u uho, jako je sladunjeva, ljudi općenito dobro prihvaćaju. Iako je ovo bila završena večer, Epidaurus festival ima dodatak programu. 4. srpnja susret dvojice suvremenika, Claude Debussy i Vlaha Bukovca u njegovoj rodnoj kući.